Mladić je prema rekonstrukciji bio u klubu Gotik u Beton Haliju, dakle izašao oko 1.43 sata, pa trčeći otišao da sava promenade. Glavni načelnik policije u Hrvatskoj Nikola potvrdio je novinarima da će hrvatski policijski službenici opet ići u Srbiju, gde policija već nedeljama traga za nestalim Matejem Perišem iz Splita, koji je posljednji put viđen u Beogradu u oči nove godine. Rekli smo da ćemo ponovo otići u Republiku Srbiju i još radimo određene provere koje se mogu napraviti na području Republike Hrvatske, koje i tehnički oni tamo ne mogu napraviti, naveo je on. Svaki dan razmenjujemo informacije, dodao je on o saradnji sa kolegama iz Srbije.